negdje u Srbiji kao vojne kondačne države, tako da Jugoslavije, majka je iz Jasenovca, sa svojom obitelji, to je sestra i majka prošla je Jasenovac, u ovom starom Gradišku i njemački rađeno. I sad najbolnija čini se to da su prošli dakle svu kalvariju kao pobrednog rata. Otac je šta više bio kod Berlina, u Berlinu, u Berlinu, u Berlinu, dakle, u Berlinu Bogu, gdje je znamo šta je da ljudi koje manirao i kako je to bilo i hoću reći da je tako kalvarija došla u svoje selo nakon gotovo 5 godina igrali smo neke rodine dole u Beogradu i da te godine neki ajmo reći koji su par dana u ratu i da te zaskoče u podrumu sa još rodinom dakle isto starim ljudima iz 70-80 godina osoba je jedna Rina, pratično mojeg odsta, je bila teško pokretna majka, je rekao na granicu Parkinsonove bolesti, su došli neposredno pred sam mjesecima, dva tjedna, i predsjedan, naime, došli su pod Lipovljana, jer ovo je žao bio kada se to, vidjeti, mislim da to upoznao na 3 metra, mogu tako, stajne bile. I sad hoću vam reći da mi smo ponudili da bi prešli da daje ljudi da odite u Lino. Moguće da se desilo svam na obar je dokučan, na odluku da to je ostao sve što su odali. I oni su bili u tom selu, dakle, ne u svojoj kući, jer je bilo demonstrirano dosta, i granatirano i tako, s tim rodicima u podrumu, i sad da ne dojim. Svu objektivnost sagledavanja rata. Dakle, vidio sam i mnogi mladi su poginuli, oni su na kraju života poginuli, ali nisam mogao se otvoriti dojmu da si nakon svih tih proteklih iskustava u onom ratu došao u svoje selo i kao sinu, zajedno se još sa svojim rodom si tamo bio, na poziv predsjednik na osvajanje do svojih kuća da vas zaskoči neko i masovno smo prema sakriranju. To je absurd naše istine. Regresna grupa je bila, evo, vrlo cijenjena odvjetnica zna to i veoma je tako od nas nema. Međutim, o svim pravičnostima, sva tri elementa vlasti, ne bi sad ulazio, manje više ste svi drugi su uveć rekli. I znate, prosto je rečeno rečeno, seljački moj je rečeno, o istini i o izvršitelju tog masakra. Jer nije samo njih čekar pobijeno u tom dijelu i veći broj je stvar kao cijet na posljednje, na čet na mravi, na mravi njezno. Evo, to je to moje sposobno. Ja sam mnogo ljudi poznam i tamo sam si se mogao se raditi, radio, majka je bila trgova, mnogi ljudi znaju i tako dalje. Nikad se niko nije postojio da bi nima našla rekao. Nažalost. Ja sam nije očekio da su ta vojska koja sam pripadao sa 25-a, opet na činjenicu da sam bio dragovoljan, da bi sam mježao svoje obvezite. Ljudske i građanske, tako kao pripadne smanjenske skupine, da će neko pozdraviti obzira kolegijalnosti civilizacijske i kršćanske neke potrebe da kada su iz desko se to kopra na zastupivanja nikad niko ni a na propis taj da dovedi sa 25. toko bio drža ja moram to reći, to je zrozilo da sam čuo da je izjavio zavisnik na sudu da je 125. došao do tabla i onske i da ne je izlo a sve novine da je novinski osobe su prikazali slike Vojnika 125, moj kolega s kojom sam ja bio. E vidite, to su ovako kratka davanja, osjećali se iznevjereni ljudski. Svakako, međutim, na dalo se to je ono što bi nam mogu reći da nije lako nosi. U samoj dobro sam čekao u DK metodom, dakle čak i to neću dogovorio da ih onda kad se bi desilo da ih pokopam, pripadnik
dobijenih medalja. Istraga za zločin u medaljima je u tijeku. I nije im lako govoriti, osobito na javnom skupu. Ja vjerujem da svi mi to razumijemo. Tim više što vas život odnese na razne strane i ovo je tako bio, to je mogućnost da se puno malo vidite i popričate. I popričat ćemo još poslije u skalu. Ja bih sad zamolila gospodina Minka Dizdera, želi odvjetnika iz Novske, koji je, ja bih rekao kao gospođa Trbinić, jedan od prvih koji se drznuo misleći da su ti zakoni donešeni, ali ne znajući koja će se, kako je rekla, pravna stajališta zauzeti kroz presude, pa da s nama podijeli barem to nekih par minuta svog iskustva. Pa sam upoznan sa dosta tih momenata. Znači, uopšte na priču o medaljama je poznato, mislim, 28 civila je ubijeno, od toga troje djece, moje dvije sestre po 7 godina i brat od 9. Preživjeli su dvije dvojčice Dičko i preživjeli na kraju se nekako gospođe, ne znam kako se tačno zove, 80 Radović, ali... Dakle, od toga je prošlo 20 godina, 1. maja su oni ubijeni, 3. maja je bila ta akcija koja je, dakle, kako ja to rekao, skupljanje leševa i čišćenje tog područja. Svi koji su odloženi, bili zarobljeni, bilo im je zabranjeno da gledaju kroz prozor i tako naravno. Zašto? Zato što je to 10 stranča na zločin. Koliko sam ja u kući država odlištu u Osijeku, vodi u cijelu istragu preko policije Slavonskog Broda, ako se dobro sjećate. E sad, mi smo dosta informacija sami dobili i proslijedili u policiju. Međutim, mi smo dobili povratnu informaciju. Ta gospođa Šaladović, sad je krivo što se mogu sjetiti imena, to je jedna stara gospođa koja je tad preživjela jednim spletom u bolnosti, uvijek sa tim zločinima nešto je odesen nekakav trajak za koji se možemo postiti uhvatiti kretu, koliko imamo volje da nešto riješimo, ali to je očigledno da ne postoji nikakva volja. Dakle, ta gospođa i njena porodica su na kraju, oni smo od početka se ove krenula akcija, sve pobijeno, 28 cijela panja, psi, mačke, životinje, kopče, sve ubijeno, samo jednog strica, ranka, konj, pozve, to je živokovanje, sve drugo su poklade, pobijeno, to postoji fotodokumentacija, jasno. Iako se nemojim poslupati, se vi bavite, pošto su tu i ove međunarodne te organizacije, koje se to tad zvala, također prilikom pakovanja leševa i toga, odakle slikali to sve i pakovali, ja sam imao priliku, ne su nema snimali ni iz odredništva, policija, pogotovo da vidim te fotografije, našto to se liči. Meni sam drago što moj otac to nije vidio i drago što vidu, toko god ne treba da vidi, jer to su neke posljednice ostavljena čovjeka do kraja života. Dakle, to je klasični masakir. Djeca od 7 godina ženska su masakirane, nisu ubijene iz puške, ni iz daljine. I zato je tu još veći problem što se nakon 20 godina ništa ne rješava. A sve to vi manje više imate. Mi smo dostavili konkretne imena publici, ko je to učestvovao u akciji, kako je ta gospođa, još ću to reći, neću dalje pustiti, mogu vam priču to uvijek sutra, a ne znam koliko prima se na ovaj neko. Dakle, selo Medalje je bilo u zaštiti tog ugena koje se pomoglo, onda su sve izbrisali medalje na kraju sela, da je ta gospođa Žarković koja je nitnjela tog ugena, nije osim to da će umjeti kad je trebalo umjeti baka, onda se pobjeli. Njoj su ušli momci krvavi do zuba, pripadnici 120 godine te domorazne, kako god se zove brigade, i pošto su imali mjesecu ljudi, rekli su jedan je rekao baka kojem koji ćeš možda na te koljem, a onda je drugi jedan momak izašao i rekao mi neće nikog gledati da zna. Ko ti je baba pravila tu stolicu, tako dalje, onda se sjeti, to su neki momci kaže, ja sam kažem taj momak koji je pravila, ja sam vidim tog čovjeka, tog momka, dostavio u policiji, nikad nisam dobio od policije. To mislim da sam sad dovoljno rekao, mogao sam možda ovo sve da upakujem i da pričam, mogao sam rekao najkonkretnije stvari, pa za 20 godina je puno, za
20 godina sljedeći pitanje koje će biti život ovih ljudi koji su nastavnici. Mislim da to prikrivanje takvih stvari, nesučavanje s takvim stvarima, mislim da je i to na neki način, ne možete sa učešćiti su to, ali svjesni ste da je to na neki način učešći u svemu tome, jer ako ja kao član porodice koji se ne bavi nekim specifičnim poslom, nisam u tim nekim vašim godama, ako ja mogu doći do ovog informacije, koliko bi mogla država, ako ima dobro, toliko da hvala. Hvala vam što ste se javili, što ste izdali. Hvala lijepo, gospođo Ljubljeni. Mogu reći da se ja sa ratnom problematikom bavim 15-20 godina, koliko je otprilike moja privatna praksa. Pojavljivao sam se u raznim pozicijama od obrana samih počinitelja pa do zastupanja žrtava, oštećenih itd. Mogu reći da većim dijelom potvrđujem navode prethodnih govornika u pogledu njihovih dojmova u odnosu na funkcioniranje pravne države, Republike Hrvatske kao pravne države. Što je rekla gospođa iz Novske, nju sam isto zastupao, Rašković, zanimljiva je stvar da je postupak kazneni proveden protiv počinitelja, da bi tek nakon tog apolirali su normalno bili počinitelji, da bi tek po našoj kaznenoj prijavi taj slučaj tretiran kao ratni zločin. Razumijem, dotad to nije bio ratni zločin i tako dalje. Jedan od predmeta koji je iz građanskog sudovanja je bio, odnosio se na štetni događaj na ubojstvo do koje se dogodilo 2. svibnja 1995. godine u Ovčaru. Imamo dvoje svjedoka u tom postupku koji su prekušali. Hrvatski vojnik, stavovi recimo drugostupanjskog i trećeg stupanjskog suda, revizijskog suda, nije sa sigurnošću utvrđeno. Ako je on bio u Hrvatskoj otrbi, ne mora znači da je bio hrvatski branitelj, jer nije utvrđeno u kojoj postrbi je pripadao i tako dalje. Mislim, komentari su svaki dalje nepotrebni. Ali ako vas je dobro kažu da hrvatski vojnik civila, jer su svi civili, počeli u središte Okučana, drugi pet. Znači, akcija je počela 1.5. ujutro, tad je već 90% bila gotova. Svi civili su bili polupopulasni, ono koje provodili akciju, vođeni, naloženi da dođu u centar Okučana, nakon čega su odvezeni u Novu Gradišku i tako dalje. Ali, ako hrvatski vojnik pita čovjeka kako se zove, što kaže ime i prezime, mu prisloni usta cijevi na krvu, ispali rafala, čovjek civil, bez oružja, bez rat nikakvih događanja, a ono to ponavljaš u probagaju žalama. Drugostupanjski sud te žalbe uvaža. Ali isto vijeće, isti taj sudac onda promijeni mišljenje pa treći puta odbije žalbu, potvrdi drugostupanjsku odbijajuću presudu, a revizijski sud, kao ono, poziva se na odredbe zakona, da je nastupila zastara, uz to još to u jednom ovu dvojku kao pitanje da li je počinitelj tog dijela hrvatski branitelj i tako dalje, mislim, propusta u postupanjima svakako ima puno, čovjek i može razumjeti, ali takva jedna klima, takva atmosfera, takvo ponašanje normalno je da rezultira recimo posljedicima ponašanja druge strane u sukobu i sad otkriti pravo da ti prozivaš nekoga što blago kažnjava nekoga, ti radiš ovdje popuste i tako dalje, ali mislim da to nije moja domena, nek se tim bave oni drugi, ali mislim prvenstveno dokumenta, pa koliko oni mogu uspjeti, koliko je teško, ja ne mogu samo dati priznanje na dosadašnju trudu i tako. Evo, ovo bi bilo ovako najkraće jedan rezime mogu sudjelovanje u ovim projektima. Hvala vi. Hvala vam, gospodin Ritar. Mirjana Domatikiru Papin se javila za riječ. Mirjana, izvolite. Hvala lijepo. Ja pozdravljam skup. Hvala Srpskom narodnom vijeću i dokumente što su organizirali ovaj okrugli stol. Ali meni se
sam i jedan veliki hvala. Mi ovdje imamo otprilike jedan sustav vrijednosti, razumijevamo potrebu da se o žrtvama mora razgovarati, da ne postaje naša i vaša žrtva. Meni to hvali oni iz izvršne vlasti, oni iz sustava državnog odvjetništva, koji u ime svih nas i onih s koje zagovaramo, trebaju podizati optužne prijedloge i procesuirati sve ratne zločine bez obzira na tome koji ih je počinio. I 23 godine nakon Bljeska mi razgovaramo o zločinima nad civilnim stradalnicima. Negdje mi zapravo žao da to radimo u Zagrebu, ja mogu shvatiti zašto treba biti u Zagrebu, ali mislim da bi se ovako događaj trebali događati, to odvijati tamo gdje se to dogodilo, dati mogućnosti i onima koji zbog ovog divnog razloga ne mogu doći u Zagreb, ali ovo s druge strane se bojim da bi i na tom okrugu stolu dali Papa Zagreba moguća da je bilo gdje, opcijedila prilike isti sastavni ljudi. I to oni ljudi koji nemaju medijem u javnom prostoru i diskursu reći što misle i zašto određene stvari osobno ili kroz organizaciju koje pripadaju ili kroz pripadnost određenim etičkim načinima, kako god hoćemo manjinama, zagovaraju prava žrtava rata. Danas, znači, ovdje sam pokušala biti slušati sve što smo rekli, ono što rade dokumenta, po mene bi trebalo raditi državnu vlasnost. Država je odgovorna za svakog građanina ove države, pa tako i za onoga koji počini kaznenu djelo. Ratni zločini spadaju sve u kaznenih dijela. Bila je na nekoliko puta zapravo spomenula da ratni zločini ne zastarijevaju. A s druge strane imamo toliki broj slučajeva koji su odbijeni zbog protoka vremena koji je država odredila da se nešto mora dogoditi. Ono na što ne možemo utjecati, to su fizički odnosi osoba koje mogu svjedočiti, koji su bili ili direktni žrtve, ili članovi najbližih članovi njihovih obitelji. A na to nadovezano ovo, ja imam sreću da Maricu znam jako dugo, da i Jovicu znam jako dugo, da su ljudi zbog toga što su se drznuli zatražiti svoje pravo pred državom koja uspravo kaže da će štititi sve građane Republike Hrvatske, bez obzira na sve naše različitosti, moraju platiti praktične troškove koji nisu mali, znači nekako iz Pakraca gdje su iznose u Venezuelu. Ne mogu zavisati da neko mora vratiti državi 100.000 kuna baričkih troškova. A ovdje zapravo imamo komemoracije. Ja ću samo sad neki staviti u kontekst Jasenovac i Stadiću Vučije, gdje s jedne strane priznajemo patnju određenih žrtava, koje imaju prekrs Hrvatskom, a s druge strane, gdje je jasno s osnovom kao ovaj drugi model, tu ćemo zapravo diskutirati da li je bilo 500.000 žrtava, da je bilo 80. Ja neću ništa reći, drugo osim 20.000 ubijene djece, za meni je dovoljno razlog da jasno ovaj bude mjesto gdje je to davanje počasta svim žrtvama, govorim o drugom svjetskom ratu. Domovinski rat sam po sebi još uvijek je u određenim glavama ljudi, ja ću govoriti o tom malom glavu koji se zove Pakacilipi, hrpa ljudi još uvijek radi, jer zbog toga ja nekako spomenula. To je naš najveći problem. Nama je rad završen, ali mi još uvijek ratujemo u glavama protiv onih koji su drugačiji. Pa se ja ponekad pitam, pa jesam ja samo sebi najveća neprijateljica, ako ja sebe ne razumijem, kako će me razumjeti neko drugi? Priča spremnosti, odnosno nespremnosti državnog odvjetništva, primjena direktive Vijeća Europe koja nam je dobro mehanizam, ali ovdje su se neki razočarali, moram priznati da sam slavna zapravo kad su pitanje ratni zločini, da prema direktive Republike Hrvatske ne želi priznati ništa što priču se dogodilo prije 1.7.2013. kad smo postali, gledaju da članicom EU, ne znam samo zbog čega smo to postali, a onda imamo ljude koji traže osobna svoja prava, da im se prizna patnja, da im se prizna to što im se dogodilo ne kroz novac, nego da kažu Marisa Šeratović i Jovica Brnić od ljudi koje gledam, imaju pravo i država Hrvatska kaže hvala vam za ono što ste podijeli u ime svojih najboljih koji nema, ili ono da Jovica kaže svi ljudi kojima su mučeni
tamo gdje nije bilo rata. Što su kuće krive? I to bi završeno. Hvala. Hvala Mirjana, Nikola Ivanović iz Pakraca. Izvolite. Evo, ja bih sve pozdravio. Ja sam tog 1. maja bio s one strane. Išao sam u 5. razred gdje sam dovoljno star da zapamtim to sve. A dovoljno star isto tako da ne shvatim ozbiljno tu situaciju koja se oko mene odvija. Gledao sam krv u ulicama, vidio sam te granate koje padaju po kućama u blizini moje kuće, vidio sam svu tu muku i patnju to znam. Kasnije kroz ovaj aktivistički politički rad shvatio sam i da je druga strana stradala, da se postoje ovdje neki logori na drugoj strani. I kao što je Mirjana rekla, mi smo zajedno došli iz Pakraca i pričali smo o svemu otvoreno. Kao što je Mirjana rekla, danas se komemorira taj logor kuće, ali mi nemamo snage danas toliko godina nakon rata da odemo u Pakračku poljanu, Marijevo selo i da postavimo jednu kuću. Ne da postavljamo nikakve spomenike, samo jednu ružu i da nas tamo ne dočeka grupa onih geleninaca i da nam se prijeti po životu. Mi živimo u Pakračkoj lepini, kao i vi u drugim mjestima koji su proživjeli te teške ratne trenutke. Mi svakodnevno susrećemo sa civilnim žrtvama rata. Ja sam kao jučer imao jednu stranku, žena koja ima 12 gila rose, žena koja ima invalidninu radi te svoje patnje 120 kuna. Pa ja kao veliki matematičar sam izračunao da jedan giler vredi 10 kuna. Država toliko komarira te svoje građane, te civile koji su obavljali svoje poslove po svojim njivama, strašno. I upravo zato sam možda i došao i odlučio da dođem danas i da kažem vam, ama ljudi, ne može se ovim ljudima iz Mendara, iz onih koji su prošli kroz Novu Varoš, koji su prošli kroz Benkovac, koji su doživjeli paklenicu. Ne može se platiti na taj veliki gubitak najmini. Ali trebaju državne institucije reći da se to ne smije raditi, a prvenstveno treba reći političari, odnosno politički vrh u ovoj državi, poslati jasan signal da se to ne smije raditi. Onda mi ne smo ratovali u Pakracu ili Liviju dan danas, onda smo se mi više bavili ekonomijom i zaustavljanjem odlaska mladih u Njemačke i Irsku. Ja bih za kraj pročitao jedan tekst koji je napisao moj prijatelj, koji je zajedno sa još nekoliko mojih prijatelja ranije tog 1. maja u Ševnici na fudbalskom igralištu, kada se grupa civila petala prema autobusima koji su trebali ih prevesti u Kosovo. Ja samo jedan kraći dio, tako da sve je utihnulo i strašno od granata polamao se ja u žene koja je u svom naručju nosila svoju petogodišnju ćerkicu. Smrtonosni gelet pogodio je malu Jelenu dok je bila u naručju svoje majke. Počeo sam refleksno da rukama pipam u grudima, stomaku, da nisam još negdje ranjen. Sve mi se više mutilo pred očima i hvatao sam sam. Osjećao sam šamare po licu, ali već sam počinjao gubiti svijest i kao kroz daljinu čuo sam glas, ne dajte mu da zaspe, Dalibore, samo ne dajte da zaspe. Vijest da su hrvatske jedinice presjekle put do Okučana me razbudi. Na kraju, bio sam svjestan da vjerovatno živim svoje zadnje sate. Ne dajte da umrem, govorio sam dok su mi vlastne riječi uzmanjale kao u praznom tunelu. Nisam mislio više o gimnaštvu, o nacionalnom svijesti, o himni i Obiliću. Mislio sam da li ću ikada vidjeti roditelje, sestru, babu. Mislio sam o djevojnici koju nisam izveo na tu drugu polu. I postane nacija izbjedljela i beznačajna slika u odnosu na ono iskonsko ljudske što svi nosimo. I više nije bitno koji i čiji avle nosite, da li na ramenu, da li u srcu.
šansu za život. Ovaj govor posvećujem svima onima koji su nažalost zakasnili i nisu imali šanse ovo ispričati. Ovaj govor posvećujem mojoj majki, mojoj baki koja je tada poginula, maloj Jeleni i svim nemožno stradalima tog prvog majskog jutra 1995. godine. Njima neka je slava, nama nauk, a sramota neka je oni što pobjedu slave. Ali ne zato što je slave, već zato što niko, ni nakon toliko godina odgovoran za zločine operacije Bljesak, nije još vidio ni sudiju za prekršaj. I ja bih samo vas pozvao, mi se kao i unazad nekoliko godina povodom tog stradanja naroda 1. maja okupljamo ispred crkve u crkvi u Okučanima, a poslije odemo i do krsta u Medanima. Tako da svi vi koji možete dođite i dajte počast i pomolite se za taj stradan dan. Hvala. U Okučanima. Hvala ti na ovoj informaciji i pozivu, to je iznimno važno. Hvala vam lijepo. Ja sam Mišljen Pilić iz Ministarstva hrvatskih branitelja iz Ureda za zatočene i nestale i već punih 25 godina radim na traženju osoba nestalih tijekom Domovinskog rata u Republici Hrvatske. Krenut ću samo od ovoga što mislimo gospodin Ivanović u svome izlaganju, govoreći o komemoriranju žrtava na Vučju, pa bih samo za početak htjela istaknuti da mi još uvijek iz logora Vučje tražimo najmanje 24 osobe nestale 1991. godine, među kojima je i doktor Ivan Šveb. Također bih se referirala i na izlaganje, mislim da je bio gospodin Vuković kada je rekao da su njihovi susjedi, da su sumješteni, znali što se dogodilo, međutim da nitko o tome nije obavijestio obitelji, s tim se susreću i žrtve na drugoj strani. S tim se dakle susreću jednako i obitelji hrvatskih žrtava i suočavaju se s potpuno jednakim problemima. Inače, to je samo dakle u ovom uvodnom dijelu, dominantno ovdje u fokusu rasprave pitanje kaznenog aspekta. Kazneni aspekt nije u dijelu uprave za zatočene i nestale, nego suprotno tome u dijelu u fokusu rada uprave za zatočene i nestale je humanitarni aspekt. Međutim, svejedno ovom prilikom ću vas informirati o rezultatima rada, o rezultatima koji se prvenstveno odnose na osobe stradale u vojno-redarstvenoj operaciji Bljesak, jer između ostaloga govori se i o podacima o žrtvama, iznose se nevjerojatno različiti podaci, strašno,